Znači, nalazimo se u Megastoru Hoću knjigu. U tijeku je izložba Harry Potter knjiga. Naime, jedan gospodin kolekcionar voli skupljati knjige Harry Pottera na svim svjetskim jezicima i odlučio je izložiti neke od njih ovdje. Evo, kao što vidimo, ovdje ima Harryus Potterus et Philosophi Lapis na latinskom jeziku, prva knjiga Harry Pottera. To su drugi jezici, primjerice Urdu, Jidiš, Luksemburški, Sinhala, Finski, koji god želite, pa eto, pozivam vas da dođete pogledati u poprilično unikatnu izložbu. Da, bio sam, lijepo je to. Jučer kad je bilo, dođeš na konferenciju. Da.